Broj prodanih dizalica topline u EU godinama eksponencijalno raste. Trenutačno govorimo o 20 milijuna uređaja, a do 2030. prema predviđanjima bit će ih 60 milijuna. Potražnja svake godine raste 30 do 40% i zato postoje tri razloga. Prvi ekonomski odnosi se na porast cijena energenata, a ovo je visoko učinkovita tehnologija koja na svaki kilovat sat električne energije unesene daje 4 kilovat sata toplinske energije. To ako usporedimo s električnim grijačima vidimo da će nam automatski računi biti 4 puta jeftiniji. Drugi razlog je ekološki, dakle jako mala emisija stakleničkih plinova u radu, a ako se kombinira sa drugim izvorima obnovljivima, poput fotonapona, može biti potpuno bez emisije stakleničkih plinova. I treći je tehnološki, dakle ljudi su s porastom standarda željni, to jest žele da im bude ugodno cijele godine, a ova tehnologija osim što grije po zimi, može ih hladiti po ljeti. Europi je bitna inovativnost u industriji dizalica topline, stoga je financirala projekt istraživanje i razvoj dizalice topline zrak-voda s naprednim sustavom odleđivanja. Provela ga je sestrinska tvrtka Frigo Plus zajedno s Fakultetom strojarstva i brodogradnje. Njime je riješen problem zaleđivanja na isparivaču radne tvari ili vanjskoj jedinici dizalice topline, koja mora biti hladnija od okoliša iz koje preuzima toplinu pa se na njoj zaleđuje vlaga. Mi smo napravili, razvili smo sustav koji mjeri preko 100 varijabli i pravovremeno može ući u odleđivanje kada on osjeti da se taj led nataložio na stjenkama isparivača. Usto hrvatske dizalice topline upotrebljavaju plin propan koji se lako zbrinjava i ne oštećuje ozonski omotač. Znači, u sklopu projekta bio je cilj izvesti serije dizalice topline. Te serije dizalice topline, komponente tih sustava ispituju se ovdje u psihrometrijskoj komori, to je jedinstvena komora u Hrvatskoj koja omogućuje, znači, simuliranje vanjskih uvjeta od nekih minus 15 do plus 20 stupnjeva gdje se komponente sustava ispituju. Nakon tih ispitivanja instalirana su dva postrojenja. Jedna dizalica hrvatske proizvodnje postavljena je na Fakultetu strojarstva i brodogradnje, a druga u tehničkoj školi u Vinkovcima. To je bitno zbog učenja jer trenutačno 120 tisuća ljudi u EU radi na poslovima povezanim s dizalicom topline. Za instalaciju 40 milijuna europskih dizalica topline do 2030. treba će educirati 500 tisuća instalatera.